Roditelji su primarni edukatori svoje djece i kako će djecu zapravo naučiti i o ostalim temama, tako je izrazito važno da ih nauče i o ovoj temi koja se negdje često ne spominje, često još uvijek je tabuizirana, još uvijek je zapravo nedovoljno prepoznata i od strane roditelja i onda zapravo kad i prepoznaju da je tema važna, nekad ih bude sram. Kod jednog dijela roditelja i dalje postoji onaj strah da će ako otvore ovu temu na neki način potaknuti djecu u raniju zapravo seksualnu aktivnost, što su sve nekakve predrasude i statistike zapravo pokazuju da se tako ne dešava, istraživanja pokazuju zapravo da to nije slučaj. Pa tokom odrastanja svakako nedostaje znanja o reproduktivnom zdravlju od nekakve ranog djetinjstva sa nekakvim mitovima o tome i pitanjima jel piškimo iz iste rupe iz koje dolaze bebe. Ali onda kasnije nekako se čini kao da nedostaju te informacije samo meni ili samo mojim prijateljicama, nego doslovno vlada nekakva energija se osjeti u razredu da niko ništa ne zna, a opet da sve nekako jako zanima i svi osjećaju kao da moraju znati. Trebali bi se informirati na nekom provjerenom mjestu, dakle u savjetovalištu za mlade ili u ginekološkoj ordinaciji ili preko nekih provjerenih online platformi, kako bi onda mogli donositi informirane odluke. Jako je važno da mladi znaju postaviti granice, znači da znaju što znači pristanak na spolni odnos, da znaju sami odlučiti da je u redu kad je u redu pristati, ali da je u redu i ne pristati na spolni odnos, da znaju emocionalne granice. I ono što je meni kao liječniku, kao ginekologu najvažnije, da znaju zaštititi sebe i svog partnera kako od neželjene trudnoće, tako i od spolnih bolesti. I ono što bi bilo vrlo korisno je da pristupaju temi sa što manje srama. Prvo, što manje svog srama, kojeg onda da probaju ne prenositi na svoju djecu, jer to će jedino zapravo omogućiti da im se djeca mogu otvoriti. Razgovor o prevenciji seksualno prenosivih bolesti ili neželjenih trudnoća je jako teško izdvojiti iz te teme. Nekako mi zagovaramo onaj dio, ajmo razgovarati o svemu zapravo, kao što o ostalim temama zapravo razgovaramo otvoreno, ajmo ugraditi to negdje u svakodnevnu komunikaciju. Jer ako roditelji sad odjednom odluče razgovarati o toj temi, to će vjerojatno biti nekako i uštogljeno i neuvjerljivo. I teško da će onda zapravo i mladi iz tih poruka ponijeti nešto sa sobom. Znači ne treba čekati neki veliki razgovor. Veliki razgovor obično dođe prekasno. Znači bitno je od najranije dobi normalizirati teme koje se tiču tijela, svih dijelova tijela. Znači kao što normaliziramo higijenu zubiju, tako bismo trebali normalizirati i razgovor o reproduktivnom zdravlju i reproduktivnom sustavu. I ne pokušavati zabranjivati djeci bilo što, jer te zabrane i represije obično imaju upravo suprotan učinak i mogu imati dalekosežne i jako štetne posljedice za dijete. U stvari imamo jedan dio mladih koji mogu otvoreno razgovarati s roditeljima i koji sami prepoznaju to kao izuzetno važno, onako kao sa svojom mamom mogu od uvijek, sa tatom mogu od uvijek, u stvari češće s mamom.
i oni s te strane prepoznaju roditelje kao važne. S druge strane, mladi koji nemaju takav odnos s roditeljima često kažu, ma dobro, nećemo sad s roditeljima, negdje drugdje ćemo skupiti informacije. Na obje fronte, ajmo to tako reći, trebamo negdje i dalje promovirati otvoreni razgovor. Rekla bi da internet i onda prijatelji. I znam da je tako i sada. Roditelji, škola, to su vrlo rijetke situacije. Pa onda smo međusobno razgovarali o tim stvarima, ali od nekima smiješ, nekima ne smiješ. Neke su imaš osjećaj da se ne tiču tebe, pa je okej o njima razgovarati, neke su malo intimnije i osobnije, pa onda to su neke stvari koje kao rade neki drugi, a ne ti. Mogu dovesti, što je meni često slučaj, gdje majke dovode i kćer, i nećakinju, i susjedovu kćer i onda mi svi zajedno imamo razgovor koji ona nije mogla obaviti. I to je nešto što je sjajno zapravo zato što je, ako uvidiš da ti u nečemu nisi kompetentan, možeš naći nekoga koji je. I ovo je sigurno mjesto za sve vas. Ovdje nema osude na bilo koji način. Znači svaki vaš stav, svaka vaša moralna vrijednost koju nosite za mene je nešto što ja poštujem. Grad Zagreb ima organizirano savjetovalište za zdravlje mladih. Ono se nalazi u Heinzlovoj. Možete naći sve podatke o tome na internetskim stranicama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, između ostalog i Grada Zagreba. Uz to škole imaju savjetovališta i ginekološke ordinacije neke imaju savjetovališta. Udruge poput CESI-a se bave savjetovanjem, udruge poput Status EMA se bave savjetovanjem, tako da to su neke adrese na koje se možete javiti. Mislim da se ne treba bojati zdravstvenog odgoja, niti seksualnog odgoja, jer to je nešto što spašava život.